Grupna faza svjetskog prvenstva je iza nas. Poznati su svi parovi osmine finala, pa je danas vrijeme da bacimo malo pogled na taj ždreb, da vidimo kakav put do finala očekuje naše vatrene, ako naravno, ako Bog da dođemo do finala. I da ne razlačim puno, razvalite jedan like, pretplatite se na kanal ako već niste, Instagram @lažna9 i krećemo za dok si rekao keks. Ako pratiš svjetsko, navijaš, imaš svoju škvadru, snimi kako navijate i osvoji dresove za cijelu ekipu i veliki Samsung TV od 50 inča. E, lipi moji, nebitno bude li vas 2, 5 ili 50, svi će biti nagrađeni. Sve što trebaš je okačiti navijački video na Insta, uz Admiralov hashtag ili na njihovu Facebook stranicu. Što imaš više lajkova, to su šanse veće, a sve detalje o tome možeš svakoga dana vidjeti na našem Instagram storiju. Pozdrav lažovi! Ova slika govori nam sve nakon 48 odigranih utakmica u grupnoj fazi. Dobili smo putnike u osminu finala, pa ajmo samo kratko prokomentirati grupe. Nizozemska, Senegal u grupi A, nažalost, ne znam za vas, ali meni je žao Ekvadora malo što je ispod. To jest, žao mi je što je netko od te dvije ekipe, znači Senegala i Ekvadora, morao ispast jer, a ne znam, možda sam subjektivan, ja volim uvijek outsidere. Nizozemci su me iskreno razočarali, nismo praktički vidjeli ništa od njih u toj grupnoj fazi, ali opet ne možemo reći ni da su oni nezasluženo prošli dalje. Katar je bio uvjerljivo najslabija ekipa, možda čak i ne najslabija na turniru, ali u prvoj utakmici ostavili su jako loš dojam, a kasnije su se kao nešto malo popravili, ali u svakom slučaju nisu zaslužili niti da primirišu na ova prva dva mjesta. U grupi B, Engleska, Amerika, tu je moglo biti stvarno svašta, u zadnjoj utakmici smo vidjeli veliki dvoboj Amerikanaca i Iranaca, ali s obzirom na sve viđeno u toj grupi, mislim da je Amerika ipak zasluženo prošla dalje, jer bila je konstantnija od tog Irana, koji je u prvoj utakmici protiv Engleske jako nastradao, tako? A za Ameriku možemo reći da je malo podbacila protiv Velsa, prvo poluvrijeme bilo je odlično, u drugom su se onda povukli, počeli kalkulirati i to ih je moglo na kraju koštati neprolaska dalje, ali sve skupa Engleska, USA, mislim da tu nemamo šta puno dodavat, nego najbolje da se prebacimo na grupu C, Argentina. Poljska je na kraju prošla, ne znam, ni kriva ni dužna, ja bih rekao, Meksiko i Saudijska Arabija na trećem i četvrtom mjestu. Ne znam šta da tu kažem, mislim da uz Argentinu bi bilo realnije da su prošli Meksiko ili Saudijska Arabija, ali vidjeli smo njihovu žestoku borbu u posljednjem kolu gdje je Meksiko pobjedio 2-1, ali ako se dobro sjećam, falio im je jedan gol da imaju bolju gol razliku od Poljske, no sve skupa kad se zbroji, Meksiko je ostavio onako ok dojam, ali ni blizu kao na nekim prošlim svjetskim prvenstvima gdje su imali, ja mislim, bolje generacije od ove. U grupi D, Francuska vrlo očekivano na prvom mjestu, Australija, ja bih rekao, neočekivano na drugom, Danska je totalno podbacila na ovom turniru, uzela je samo jedan bod dok je Tunis upisao čak 4, ali zašto je upisao 4? Zato što je u zadnjem kolu pobjedio Francusku koja je igrala sa rezervnom momčadi i na kraju, pa ne znam, možemo reći da je Australija prošla zasluženo dalje, iako me njihov nogomet iskreno baš i ne oduševljava. U grupi E vidjeli smo veliku dramu u kojoj je na kraju mogla čak ispasti Španjolska, da je Costa Rica uspjela pobijediti Njemačku, u jednom trenutku je čak i vodila 2:1, što je značilo da oni imaju 6 bodova i da Španjolska pada na treće mjesto. Japan je još jednom iznenadio nakon što su tukli Njemce, tukli su i Španjolce i svaka čast, zasluženo su uzeli to prvo mjesto. Njemačka je totalno podbacila ovaj turnir i mislim da je ovo sad drugo svjetsko prvenstvo za redom da ispadaju već u grupnoj fazi, što je nevjerojatno za jednog takvog giganta, svjetskog nogometnog giganta, i mislim da njima sad u Njemačkoj predstoji jako burno razdoblje u kojem će morat napraviti neke nove planove za svoju reprezentaciju. O grupi F, našoj grupi, mislim da je već sve rečeno, tu nećemo trošiti riječi. Maroko prvo mjesto, Hrvatska drugo, nakon one teške, dramatične utakmice s Belgijom. U grupi G, Brazil na prvom mjestu, Švicarska na drugom, Kamerun i Srbija. Ne znam stvarno šta reći, Kamerun je jučer pobjedio Brazila koji je isto igrao u rezervnom sastavu. Srbija je imala sve u svojim nogama, vodila je 2-1, ali Vlahović i Tadić, gledao sam jučer tu tekmu, Vlahović i Tadić nisu mogli zabiti koliko su ovi u obrani mogli primiti, tako da, eto, Srbija na kraju na četvrtom mjestu, samo jedan bod
iz utakmice protiv Kameruna kojeg su, ako nisi mogao pobijediti Kamerun, onda realno nemaš se šta ni žaliti što nisi prošao dalje. Ista stvar kao da mi recimo nismo pobijedili Kanadu, bili bi sami sebi krivi. I zadnja grupa, grupa H, Portugal, Južna Koreja, Urugvaj, Gana. Ovdje smo vidjeli jučer da je Urugvaju u posljednjoj utakmici falio jedan gol protiv Gane kojoj je trebalo nerešeno, i to mi nije jasno da Gana zadnjih 15 minuta umjesto da juri rezultat, tako da su se povukli i čekali su da godina prođe. Urugvaj je pokušavao, Suarez je plakao na klupi, a u drugoj utakmici Južna Koreja tukla je Portugala i njihova tekma završila, ne znam, 7-8 minuta prije ove druge i svi su iščekivali kako će, hoće li Urugvaj zabiti ili ne, i na kraju je bilo veliko slavlje. Uglavnom, svi ovi rezultati doveli su nas do sljedeće situacije da imamo ovdje parove osmine finala i sad ćemo pokušati pogoditi tko će proći dalje. Nizozemska i USA, ja bih rekao da su ovdje šanse 50-50. S obzirom na ono što je pokazala Nizozemska, s obzirom da Amerika igra vrlo, meni za oko, dopadljiv nogomet, igraju taj visoki pressing, imaju dosta kvalitetnih igrača, ali iako su šanse 50-50, ja bih rekao da će Amerikanci proći dalje, ne znam zašto, eto, jednostavno na neki feeling. Argentina, Australija, ovdje ako ne bude velikih iznenađenja, znamo tko je favorit, znamo da bi Argentina trebala proći, ali ne treba Klokane podcjenjivati, a vjerujem da ćemo svi i navijati za Klokane, ili barem većina nas, onaj tko, osim onih ljubitelja Argentine, pa ćemo vidjeti što će nam to dalje donijeti u ždrijebu. Meč 51, kaže Engleska, Senegal, gdje je Engleska je sigurno favorit. Mislim da će Senegal pružiti dobar otpor, ali stvarno teško da će proći dalje. Ja bih volio da prođu, ali moram kliknuti na Englesku jer to je stvarno realno. Ista stvar, Francuska i Poljska, mislim da bi se ovdje moglo dogoditi demoliranje Poljske ako Francuzi budu raspoloženi, jer Poljska, neću reći da je nezasluženo prošla, ali svako ko je prošao zaslužio je to. Ali što se tiče poljske igre, nisam vidio ništa za šta se mogu uhvatiti i reći, gle, ovi Poljaci imaju neke šanse protiv Francuske. Po meni, stvarno nemaju šanse. Meč 53, Japan-Hrvatska, bit će ovo jako teška utakmica o kojoj ćemo naravno pričati možda još danas, ako ne onda sigurno sutra. Bit će ovo jako teško, ali mislim da moramo kliknuti na Hrvatsku, jer ako ne prođemo Japan, onda eto. Ako ne prođemo Japan, koliko god nezgodan bio, onda šta drugo reći. Ne trebamo uopće biti razočarani, jer nismo ni zaslužili da dobijemo šansu da igramo protiv Brazila ili Južne Koreje. Tko će to biti? A vjerojatno Brazil. Što me zajeba, sad mi izbacilo na stranici da se moram pretplatiti ako želim nastaviti dalje, tako da ćemo se prebaciti na drugu grafiku. A dobro, ovdje možda je bolje jer imamo baš nam sve pokazuje do finala kako ide. Znači, Brazil-Korea, nadamo se iznenađenju, nadamo se da će Koreanci uspjeti napraviti neko iznenađenje kao protiv Portugalaca, ali realno moramo pustiti Brazil da prođe dalje. Ovdje smo rekli Engleska, Francuska, Maroko, Španjolska, ovo će biti vrlo zanimljiva utakmica. Neki kažu da Španjolci igraju, da su jedni od favorita na ovom prvenstvu, ali osim tog velikog posjeda lopte, šta ja znam, mislim, ne treba uzimati u obzir onu utakmicu sa Kostarikom gdje su ih baš ono rastočili, ali ja bih rekao da Španjolci puno zuje, a malo meda daju, i mislim, kliknut ću na njih, moram kliknuti jer objektivno jesu veliki favorit protiv Maroka, ali kad se sjetimo kako je Maroko igrao protiv nas, onako fino, disciplinirano, povučeno i čekuje svoje prilike, ja mislim da je u ovoj utakmici svašta moguće, neću reći da je 50-50, ali ajmo nekako to svest na nekih 60-40 za Španjolsku. Portugal-Švicarska, ovdje se ne bih čudio da Švicarci prođu dalje. Zašto? Zato jer igraju jedan isto vrlo discipliniran nogomet, vrlo odgovoran, tvrd nogomet. Jučer je bila onako na momente baš vabank utakmica sa Srbijom, što je bilo specifično, ali vidjeli smo recimo i protiv Brazila, ako se dobro sjećam, Švicarska igrala vrlo disciplinirano i nisu Brazilci baš radili budale od njih, tako da Portugal je favorit, ali ja ću ovdje kliknuti na Švicarsku, ne znam zašto, ali eto, imam neki feeling da bi mogli proći. I sad kad pogledamo, pričali smo o tome da bi Hrvatska trebala biti prva u grupi da ide na ovu stranu ždrijeba, da bi nam bilo kao lakše, što realno jest točno, a što se sinoć moglo dogoditi, da Švicarska zabila još jedan gol protiv Srbije, Švicarska bi bila prva u grupi i
vjerojatno bi igrali protiv njih onda u četvrtini finala ako bi prošli u četvrtfinalu. A u principu mislim da se ne treba uopće oko tog zamarat šta je tu, a da i prođeš do polufinala opet te čeka Engleska ili Francuska, vjerojatno ovdje bi te čekala eventualno Argentina, tu te čeka Brazil. Ako želiš biti prvak svijeta mora ti biti sve jedno i moraš ići tekmu po tekmu i probat sve pobijediti, doviđenja. Tako da eto sad smo u četvrtfinalu, Argentina, USA, ako bi došlo do toga opet vjerujem da bi bio dosta težak fight, ali eto dat ćemo Argentincima prednost, a ovdje ćemo reći da će Hrvatska po prvi put u povijesti nekako uspjeti pobijediti Brazila, iako to možda nije previše realno, ali idemo tako da vidimo što bi se eventualno događalo do finala. S druge strane, Engleska, Francuska, ja bi najrađe da i jedni i drugi ispadnu, ali pošto je to nemoguće, gurnut ću Francusku dalje. Švicarska, Španjolska, hajde dat ćemo tim Španjolcima prednost da bude zanimljivije. I na kraju Argentina, Hrvatska, polufinale, Argentinci nam leže, što smo vidjeli na prošlom svjetskom prvenstvu. Šalim se naravno, ali eto gurnut ćemo Hrvatsku u finale. A s ove strane Španjolci ili Francuzi, da stvarno dođe do toga, ja bi se kladio da će to Francuzi opet proći i na kraju imamo prvaka svijeta Hrvatsku. Nemojte ovo ozbiljno shvatiti, išli smo da vidimo ako bi došli do finala kakav bi nam bio put. Tako da ako se to i dogodi u svakom slučaju neće biti lako, ali ovaj turnir je po meni pokazao da svako svakog pobjedit može, da nema više toliko izrazitih favorita i da možda da se nogomet počeo malo mijenjati što se tiče te priče sa reprezentacijama, sa velikim turnirima, jer ja ne sjećam se da smo ikad vidjeli toliko iznenađenja da Saudijska Arabija tuče Argentinu, da Japanci ruše dvije vele sile kao što su Španjolska i Njemačka, Južna Koreja tuče Portugal, Kamerun tuče Brazila, Maroko, Belgiju i tako dalje da ne nabrajam. To su sve relativna velika iznenađenja, pa ćemo vidjeti što će se događati do kraja ovog svjetskog i tko će još odnijeti gaće na štapu ili završiti tamo gdje nitko nije očekivao. Ekipa, hvala što ste pogledali ovaj video. Vidimo se vjerojatno u još jednom večeras negdje oko 8 sati. Do tada uživajte mi u utakmicama osmine finala koje se nastavlja već danas. I do sljedećeg videa, ako Bog da, lijep pozdrav svima.